Dobar dan i dobrodošli u zimski obilazak vrta. Evo nas u malom gradskom vrtu s kojim sam poprilično zadovoljna kad je zimsko razdoblje jer imamo jako puno ovih zimzelenih biljaka i trava, tako da ovaj vrt svejedno izgleda kao da je pun boja i pun života. Inače vrtovi onako izgledaju malo hladnjikavo, sivo, sve lišće je palo i tako, ali evo kroz godine smo se trudili da to malo podignemo i da po zimi on izgleda malo onako zelenije nego što bi to inače izgledalo, pa ću vam to pokazati i pokazat ću vam koji su planovi sad za siječanj. Ne bi vjerovali, ali nešto ćemo saditi i u siječnju. Puno toga se može napraviti, a ono što je još najbitnije od svega, imam nekoliko ideja koje možete napraviti u svom vlastitom vrtu ili balkonu, za koje vam ne treba niti puno novaca, niti puno resursa, par vrtlarskih trikova, pa krenimo. Ova ljepotica je naša nova članica obitelji, Maca Gita, koja sa zanimanjem gleda sve što ja radim u vrtu. Evo, krećemo od najzelenijeg dijela. Znači, tu ono što prevladava je ovaj prekrasan bršljan, znači u dvije boje. Znači nekakva žučkasta i zelena koja se isprepliče i doslovce svaki listić je različit. On je odličan za podizanje boje u vrtu. Zimzelen je kao što vidite. Ono jedino što treba pripaziti što se tiče njega je da ga bar 2 puta godišnje treba orezati kako bi zadržao formu, da vam se ne proširi baš sad svuda i da jednostavno zadržite nekakvu kontrolu. Ovakve ukrasne trave su divne jer zaista podižu cijeli vrt, daju taj dojam džungle i jako su lijepe. Ovo je vrsta koja se ne povlači u tlo, znači ostaju vani, zimzelene su bez obzira u kojoj zoni se nalazite. Naravno tu je ružmarin, kralj vrta, evo predivan je, uskoro će i procvasti, on obično po zimi zna cvasti malim planim cvjetićima. Evo ga još malo ukrasnih trava, lavanda koja ovak ima srebrnasti, baš onak lijepi izgled i još uvijek prekrasno miriši. Ovo je isto divna zimzelena biljka, japanska kurika se zove. A ovdje možete vidjeti da već izbijaju narcise. Grm kadulje, to je ona hot lips koju često možete vidjeti na mojim snimkama. Ovdje sada nema cvjetova onih ljubičastih, ali isto tako ništa se nije smrznulo, dapače baš bi trebalo malo rezati, napraviti nekakvu formu da to izgleda malo ljepše. Ovaj tu dio vam je ovako sad izgleda dosta golo, ali prije koji tjedan je bio prepun crvenih bobica. To je vatreni trn koji onako daje prekrasne cvjetove bijele u proljeće, a na jesen crvene plodove. Sad, zašto plodova nema? Zato jer su ih sve pojele ptičice i to mi je jako drago. Volimo im pružiti da imaju hrane preko zime, a uz to stavljam još i dodatno nekakve hranilice, pa onda baš zato jer ptice su nam najbolji prijatelji u vrtu. I to mi je odmah dalo ideju, znači onaj dio vrta nam je onako jako zeleni, prekrasan, da bi ovdje trebala malo posaditi tih nekakvih zimzelenih, atraktivnijih biljaka kako bi i taj dio vrta došao do izražaja. Sad ovdje imam jednu gredicu koja je onako hladna. Zašto kažem hladna? Ona je konstantno u sjeni. I tu uspijevaju ove paprati, a ono što sad ne vidite, a pokazat ću vam, ovdje u zemlji se nalaze hoste, znači rizomi od hosta, čak mislim da se, evo čekajte da malo zoomiram, da, ovdje se vidi kako one izlaze, da probam malo to bolje.
Evo ga. Evo, svaki ovaj tu vršak, to će biti hoste. I one su prekrasne, ali naravno po zimi se povuku. I stavit ću vam jednu sliku kako to izgleda u proljeće. I tu je sad dosta golo. Ono što sam primijetila, evo da zaista, ovo tu je bila jedna mala presadnica od hojhere, znači koraljni zvončić. Vidite kako lijepo trpi zimu, znači ostaje vani, a ovo je mama biljka, predivna, znači sa druge strane ima ove predivne ovako dosta atraktivne listove i tu planiram na proljeće prorijediti te hoste i znači na ovom tu dijelu staviti još više tih koraljnih zvončića. Jedan mi je već ovdje, tako da ću ga presaditi, tek toliko sam ga stavila u ovu teglu prije presađivanja, tako da će se odlično uklopiti znači u taj tu dio. I što nam se onda dogodilo? Pao nam je snijeg. Jako nas se razveselilo, u Zagrebu snijega dugo nije bilo. To su bile zimske radosti od sanjkanja, grudanja, svega, tako da je vrt postao bijeli. Evo nas sredinom siječnja. Snijeg je pao, snijeg se topi, imamo kao nekakav topli val, odnosno južinu koja nas je zahvatila, ali sljedeći tjedan se opet očekuju niske temperature, da će to biti idealan trenutak za zimsku sadnju. Pripremila sam jako puno iz svog skupljenog sjemena i kupljenog sjemena koje je pogodno za takvu zimsku sjetvu, ne sadnju. Znači to se sije u zimskim uvjetima, to su biljke koje vole hladno i čim zatopli sjeme će pustiti, trebalo bi pustiti dosta otpornije presadnice, a ono što je najbitnije od svega, recimo nekakve biljke se ne mogu koristiti za to, na primjer od rajčice ili paprike, one baš vole toplo. Tako da je tu, evo recimo gavez, neven i dosta toga, salate razne, evo čak i zijevalica, znate koliko je ona otporna, velika kiselica. Znači sve to će prespavati na hladnoći koja se očekuje, a sjeme će na temelju toga postati otpornije i očekivat ćemo malo bolje i jače presadnice čim malo zatopli proljetno sunce. Evo toliko za ovaj put iz našeg siječanjskog razgleda vrta. Vidimo se uskoro sa zimskom sjetvom.